Velikim aplauzom vrijedi čekati, dočekati. Ja mislim da je Pike sada najsretniji, je tako Pike? Tako je. Najveća draže vlasniku Bika Badača je kada njegov bik pokaže dobru borbu u areni, a još draža je kada pobjedi. Kaceta. Stipo je podigao ruku, a vi sada, to je vaša volja. Ajde, Mrki! Idem ga, Mrki! Šta ima? Šuta i Pike povijedili, Kaceta se sasru u kogrlice. Neko poče k Boga gdje je Boga zjede. Mora neko bježati. Ima dobre rušenje ovih igra. Ima je uvadba. Ova je debela ruga. Veća konđa.